Članovi humanitarne udruge Cro Unum pobjedili su reprezentaciju hrvatskih svećenika s uvjerljivih 6:3 na gradskom stadionu Balinovac u Gospiću u humanitarnoj utakmici održanoj povodom proslave Dana hrvatskih mučenika na Udbini i izgradnje crkve hrvatskih mučenika u Gospiću. Nogometnom susretu prethodio je prijem kod gospičko-senjskog biskupa Mile Bogovića. Igrećemo srcem za one u čast onih koji su imali srca i ljubavi za svoj narod i za svoju domovinu, za one koji su toliko ljubili druge, voljeli druge, da su bili spremni i život svoj položiti. A kako reče Isus, nema veće ljubavi od one život svoj položiti za svoju braću. Za nogometnu ekipu humanitarne udruge Cro Unum nastupili su vrhunski hrvatski sportaš, estradne zvijezde i drugi uglednici. Franjo Arapović, Dario Šimić, Zoran Mamić, Boris Živković, Mate Bulić, Luka Vidović, Slaven Knezović, Dragan Primorac, Damir Primorac, Ivica Mornar. Danas ste vidjeli najveća hrvatska humanitarna udruga Cro Unum, koja okuplja vodeće kulturne umjetnike, glazbenike, evo sportaše, nekoliko njih je ovdje, bilo i u Vatrenim, Franjo Arapović, i ostali su pokazali da smo uvijek zajedno kad je to najpotrebnije Hrvatskoj. Ovo je jedna velika simbolika, jer narod koji ne poštuje svoju prošlost, on definitivno nema budućnost. Podsjetimo, članovi udruge Cro Unum do sad su sudjelovali u organizaciji niza velikih humanitarnih akcija u Republici Hrvatskoj, poput Od srca na prepunom Splitskom poljudu 2007. godine u čast poginulih kornatskih vatrogasaca, humanitarno-sportskog glazbenog spektakla u Varaždinu Srcem za znanje 2008. a u svrhu prikupljanja sredstava za početak rada Nacionalne zaklade za potporu učeničkom i studentskom standardu, te niz drugih. Udruga okuplja predstavnike sportskog, kulturnog, političkog i poslovnog svijeta u Hrvatskoj, kojima je cilj razvijati solidarnost te pomagati onima kojima je to najpotrebnije.